predsjedniče Hrvatskog sabora, akademiče Reiner, poštovani ravnatelj uprave za znanost, gospodine Meštrić, poštovani rektore Sveučilišta u Zagrebu, profesore Boras, poštovani potpredsjedniče Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, akademiče Miličić i svi akademici ovdje prisutni, poštovane gospođe i gospodo dekani medicinskih fakulteta i svih drugih fakulteta Zagrebačkog sveučilišta, poštovani ravnatelji bolnica i kliničkih bolničkih centara, poštovane dame i gospodo, drage studentice i studenti, kolegice i kolege. Izuzetna mi je čast što vas mogu pozdraviti u ime djelatnika Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu na 104. godišnjicu postojanja ove visokoškolske institucije. Osnova za vrijeme Prvog svjetskog rata, davne 1917. godine, Medicinski fakultet u Zagrebu je prolazio kroz burne trenutke naše povijesti, ali uvijek se znao nositi sa teškoćama i uvijek iz njih izlaziti bolji i jači u svakom pogledu. U toj godini Medicinski fakultet održava kontinuitet rasta publicističke aktivnosti na razini 5-10% godišnje, a udio radova Medicinskog fakulteta u produkciji Sveučilišta u Zagrebu već se godinama kreće oko 30% ove godine, a na razini Hrvatske udio radova s adresom Medicinskog fakulteta je skoro 20%. Zahvaljujući sredstvima koje nam je osigurala Vlada Republike Hrvatske, u tijeku su postupci za obnovu 3 zgrade na Šalati, škole Narodnog zdravlja Andrija Štampar, koje su oštećene potresom, i pri čemu ćemo dobiti protupotresno sigurni suvremene objekte za nastavu sve druge aktivnosti na fakultetu. Stožerne ustanove Hrvatskog društva Sveučilišta u Zagrebu u svom posljednjem službenom nastupu na danu fakulteta našega najjačega znanstvenog fakulteta u smislu proizvodnje i produkcije znanstvenih djela i ostalih, kao što ćemo vidjeti, uspjeha, i drago mi je da mogu reći da Sveučilište u Zagrebu snažno podupire Medicinski fakultet i uvijek je podupiralo. U rektore Zagrebačkog sveučilišta, poštovani prorektori, poštovani akademiče Miličiću, poštovani svi dragi prijatelji, po onom redu i časti kojom ste već više puta nabrojani. Meni je naravno izrazita čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime predsjednika Hrvatskog sabora, svih zastupnica i zastupnika Hrvatskog sabora i naravno u svoje vlastito ime i čestitati nam 104. obljetnicu Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Najdraže. Imam zato svojih osobnih razloga. Naime, rodio sam se takav da mi je smisao života bio, osim naravno moje obitelji, čovjekoljublje i domoljublje. I tako sam intenzivno živio cijeli svoj život i živim ga i danas. Zašto sam se tako opredijelio za te dvije stvari? Najprije sam se opredijelio za medicinu zbog čovjekoljublja, pa kasnije i domoljublja. Te 1962. godine, kad sam zakoračio zajedno sa 500 studenata na ovaj fakultet, zakoračio sam u jednu sreću. Mi koji se odgajamo kao individualci, znači mi smo najdraža djeca svojih roditelja, mi smo najbolji učenici u osnovnoj školi, mi smo najbolji gimnazijalci, najbolji smo maturanti, najbolji smo studenti Medicinskog fakulteta, i takvi individualci budi sebe i snage, ipak imamo sposobnosti da se udružimo u tim i da u zajedničkom cilju zapravo doprinesemo dobrobiti naših bolesnika i napravimo suštinsku razliku. Hvala lijepo, ja sam malo uradio sa dolaskom pa su me vratili opet tamo gdje mi je mjesto, što je dobro, to je nastavak ovog govora koji smo čuli. Lijepi pozdrav, što kaže moj prethodnik, počevši od premijera Vlade, sabora, sveučilišta, Medicinskog fakulteta, posebno treba istaknuti Ministarstvo zdravstva i HZZO. Svi su nam davali potporu. Drugi oslonac je KBC Zagreb.
Zato zahvaljujem ravnatelju i našim koordinatorima, posebno Jasni Brezak. Zašto KBC?